Mnogobrojni solisti i horovi nastupali su na ljetnoj pozornici Centra za kulturu Mostar, obilježavajući dolazak nove 1440. hidžretske godine. Prema riječima predsjednika Bošnjačke zajednice kulture Preporod, ovo im je prvi put da organizuju ovakvu svečanost za ovaj datum, zbog čega su, kako tvrde, potrudili se da to bude na što većem nivou. Imamo dakle Armina Muzaferiju, dakle solistu, i imamo Ahmeda Alilija i Selmu Droce kao solistu odavde iz Mostara. Imamo hor Karađorđezbegove medrese, hor El Kamer, hor Infoservisa, i to je ta ekipa dakle koja je standardno uz Preporod i koja već duži niz godina zajedno sarađuje sa Preporodom. Pjevač Armin Muzaferija, koji je nastupio na koncertu, kaže kako ga za Mostar uvijek vežu lijepe uspomene i da se rado odaziva ovom pozivu. Večerašnji koncert je poseban jer je tu mnogo mojih prijatelja koji nas uvijek lijepo dočekaju. Dakle, nema ni jedna negativna stvar i nešto što nijednog razloga da čovjek ne bude zaljubljen u ovdašnju publiku, u ovaj divni grad. I nisam jedini koji to tako kaže, koji misli i osjeća. Kao posebno gosta organizatori su izdvojili Hafiza Alilija. On je kazao da je uprko svim obavezama uspio naći vremena da dođe u Mostar, te iskoristio priliku i svim posjetiocima uputio čestitku. Čestitam svim gledateljima vaše televizije i zaželim sve najbolje u novoj hidžretskoj godini. Molići svevišnjeg Allaha Dželešanuhu da vam podari svako dobro, kako vaše obitelji, našoj zajednici i našoj domovini Bosni i Hercegovini. Organizatori su kazali da im i veliki broj volontera pomaže u realizaciji ovakvih manifestacija. Dodali su i to kako se trude ovakvim i sličnim manifestacijama obogatiti kulturni i duhovni život građana Mostara.